Samo jedna stvar pravi ovakav tanak, kataklizma crnog mačka, zar ne? Omot je bačen na tlo, važan trag je to, moj dar za Adriana dobio je. On je nestao, ma čak istupio, vjerojatno da bi ga zaštitio. Jedino objašnjenje, jedino rješenje jest da super zločinac Adriana juri. Dobro je da sam tu, upotrijebit snagu svu, to je momak kojeg potajno volim.